Ovo je 10. nastavak mini serijala o Google Spreadsheetu. U ovom nastavku ćemo pogledati kako se vrijednosti mogu kopirati između ćelija. Dakle, na ekranu vidimo sad primjer koji smo koristili u zadnjem nastavku i ovdje smo sad konkretno napravili tablicu u kojoj smo unosili iznose režija za pojedine mjesece. Tu smo to sumirali i tu smo dobili nekakvu ukupnu sumu. Ne. Ovdje smo sad konkretno unijeli vrijednost, samo smo definirali tablicu za prva 4 mjeseca. I sad bi ja htio da kreiram tablicu dalje sve za ostale mjesece. Znači, sad ovdje pišem svibanj, pa lipanj, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, i onda bi ja mogu sad, kad to kreiram, onda bi ja mogu te ćelije pojedinačno farbati, recimo ovdje u tamnu zelenu, pa onda ovo tu će ići u ovu neku boju, kaj ja znam šta je bilo, ovo, i tako dalje, pa onda moram sad podesiti i ovo ovdje da je ova tablica lijepo iscrtana, pa ovo moram malo podebljati, i tako dalje. Međutim, to je jako, to sad nam posao, ko bi to sad radio? Ono što, ovo ću sad obrisati, dakle, ove dva stupca mogu kompletno obrisati tako da ih ovako selektiram, stupac se selektira kompletno tako da stisnem se na njegovo, na naslov stupca, dakle, stisnem ovdje na F. I onda iz ovog odaberem, izbriši stupac. Evo, taj stupac sad apsolutno ne postoji. Tako i ovdje ću napraviti, dakle, izbriši stupac. Tako ću izbrisati ovo isto zato što mi ne treba, međutim, ovdje nema taj trokutić, nego desnom tipkom stisnem desnom tipkom na tu čeliju i onda kažem izbriši redak. Tako se vrijednosti mogu brisati. Ne. E sad, ajmo sad vidjeti, što je ovo je ostalo od... Ok. Ajmo vidjeti sad kako možemo olakšati da ovo sve, ovaj sav posao farmanja čelije pojedinih, farmanja ovih redaka i zadavanja formatinga, olakšam si. Ne. To ću raditi tako da ću jednostavno kopirati sve ove čelije koje sam trenutno ovdje kreirao. Dakle, to ću raditi tako da prvo selektiram ono što želim kopirati. Dakle, kliknem na prvu čeliju, povučem do zadnje čelije i onda stisnem ovdje u redi, kopiraj i sad kliknem na prvu čeliju u kojoj to želim kopirati. Dakle, kliknuo sam ovdje u prvu čeliju, u prvom redku u stupcu F i onda stisnem u redi, zalijepi. I onda meni sad kompletno sve kopira odavde, kopiram i ovdje. Sad ću ovo jednostavno obrisati, dakle, selektirat ću ove čelije, stisnut ću tipku delete. Ovdje nisam brisao ovo zato što ne želim da mi se obriše formula i ovdje ću samo upisati onda svibanj. Znači ovdje opet kliknuti, onda ću reći zalijepi, pa ću pisati lipanj. I ovdje ću dakle isto obrisati. Ne. I tako dalje, i tako dalje. Ne. Dakle, ono što smo ovdje sad mogli vidjeti, što je važno za primijetiti, je to da ne samo što je kopirana vrijednost odavde u ovu čeliju, dakle brojke i sve živo, nego je kopiran i izgled čelije, što uključuje debljinu slova, što uključuje ovu pozadinsku boju, što uključuje obrub, i tako dalje. Znači, to je sve kompletno kopirano u novu čeliju. I to je isto jako zgodna stvar da mi to možemo na taj način raditi. Ne? Ono što je ovdje isto zgodno primijetiti je to da ovdje prilikom kopiranja da je došlo do promjene ove ovdje formule. Dakle, ova ovdje formula je glasila sum sve od E2 do E5. Međutim, ova ovdje formula ovdje, ona glasi od E2 do F5. Dakle, prilikom kopiranja Spreadsheet automatski modificira sve formule tako da ja sad ne bi morao kliknuti ovdje i popravljati te sve formule za svaki put. Ne. Dakle, ako ovdje ja unesem ovo nešto, on će mi automatski ova formula ovdje koja je prilagođena za ovaj konkretan stupac, će automatski sumirati vrijednosti odavde. To će ovdje stisnuti 1, 1, 1, 1. Evo. Znači, to je to. Ne. Dakle, sad smo vidjeli kako se stvar kopira. Ne. U idućem nastavku ćemo pogledati malo jednom od idućih nastavka ćemo vidjeti malo više o tom kopiranju, za sada je to dovoljno.